Poduzeće Ceste iz Kiseljaka zaduženo je za regionalne putove prema Kreševu i Fojnici, za koje Pecrep kaže kako su također bile prohodne kao i 90% lokalnih putova na području općine Kiseljak. Dosta je naših sela, odnosno lokalnih prilaza, dosta je 90% je očišćeno, znači imaju pristup gradu Kiseljaku, s time što ima malo problema, svaki dan padao je snijeg, znači pojavili su se malo kolotrazi, međutim teško je čistiti od ograda, od kuća, od objekata, tako da je komunikacija, lokalna komunikacija je malo teža, ali u biti može se komotno doći sa ovim autima u grad Kiseljak. U tijeku su aktivnosti na čišćenju, odvozu snijega iz grada. Aktivnost provode zajedno sa djelatnicima komunalnog poduzeća u Kiseljaku. Trenutačna aktivnost na terenu su proširenje postojeće cesta u slučaju novih padalina da se ima sljedeći snijeg grtati. Malo imamo problema sa građanima, oni vjerovatno očiste svoje prilaze, parkinge, međutim mi cestu moramo sklanjati snijeg sa ceste tako da im mi faktički smetamo, a u biti mi odrađujemo svoj posao. Pa molim građane malo da strpe se i ono što se nagura na njihove parkinge, odnosno ulazi da sami počiste, jer trenutačna je situacija tako da mi u mogućnosti nismo svaki parking preskočiti. To kad bi radili, znači ne bi ništa ni odradili, odnosno ne bi ništa očistili. Kako odvoze snijeg iz grada? Pa mi imamo i aktivnosti odvoženja, odnosno čišćenja grada od snijega. U suradnji sa komunalnim poduzećem, to jest vodovod i kanalizacija, sa VD direktorom poduzeća Mladenom. Sa njim smo u kontaktu i organizirano, znači firma Ceste i komunalno odvoze snijeg iz našeg grada, tako da vidite i sami, možete snimiti da je dosta dio toga očišćen, a nastavlja se također svaku večer aktivnost odvoženja snijega iz grada. Tako da će naše ulice, odnosno naš grad biti čist za možda 2 dana. A glavne aktivnosti su čišćenja od naših institucija, znači od općine, suda, pošte. Evo sad ćemo se baviti čišćenjem prema školi, tako da u ponedjeljak nastavaka krene da naša djeca mogu komotno dođu, da imamo prilaze fine prema školama. Malo apeliram i na vozače, jer vjerovatno sve nogostupe neće moći očistiti zbog tehničkih problema, pa da malo smanje brzine, pogotovo kad škola pođe, jer djeca neće moći na nogostupe, odnosno trotoare, morat će ići malo dijelom i ceste, tako da naši vozači budu savjesni i polako pripaze na to pristupe, pogotovo pristup prema školama. Htio bih napomenuti, odnosno pohvaliti i rad naše policijske postaje Kiseljak i svim policajcima koji uveče dežure, odnosno reguliraju promet, svaka im čast na suradnji, znači jedna smo kompaktna cjelina komunalno, cesta i policija. U Cestama Kiseljak kažu kako su sa svojim strojevima spremni za novi snijeg kojeg najavljuju, iako je na određenim dionicama cesta problem što se snijeg nema više gdje sklonuti.